Dobro, ja također pozdravljam sve visočke medije, javnost i građanstvo. Znači, sa pozicije člana glavnog odbora, moj neki zadatak je bio da se reformiše stranka na način kako je to i planirano ili shodno usvojenim zaključcima, odlukama sa kongresa. Lično smatram da je ovo vrijeme da se dobro otvore vrata nekim novim snagama, nekim novim ljudima, momcima i djevojkama koji imaju ambiciju da stvari pokrenu naprijed sa mnogo više dinamike, bez obzira što i mi malo stariji iskusni smatramo da će to ići teško. Ja sam od onih koji je na svom ličnom primjeru pokušao i to praktično da uvede u stranku za Bosnu i Hercegovinu. Mislim da mi nismo pogriješili i da ovo vrijeme koje će biti jako teško, mislim na vrijeme politike, bit će jako teško jer su politički odnosi poprilično turbulentni. Ako je ova rečenica gospodina Burića, međustranački odnosi da su jako loši, onda definitivno moramo i tu stranu politike otvoriti i zašto ne kazati večeras, treba voditi politiku integracije bez obzira šta ko mislio večeras dok bude gledao ovaj pregled. Ja znam da će to ići teško. I tu i završavam i samo želim kazati još sljedeće, da su izbori provedeni po statutu stranke i da je savjet legitimno izabran kao i predsjednik i dva potpredsjednika i svi organi o kojima je, svi organi, radna tijela o kojima je govorio gospodin Pihljak.